Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Analiza učenja sure En-Nasr. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Iza ja'e. Iza, vrh jezika između zubi. Iza, znači nije iza, nije oštro z, nego iza, tanko. Iza ja'e. Riječ ja'e u Kur'anu obavezno četiri dužine. Znači, iza ja'e nasrullahi. Također treba napomenuti da ja'e, da se ne spoji zajedno, nego ja'e, jer hemze je poluglas. E, znači poluglas, a ne spojeno ja'e. Nasrullahi, nasrullahi. Riječ Allah, u ovom slučaju krupno, jer prije njega dolazi harf sa dammom. Nasrullahi. Wal feth. Nećemo odskočiti na harf lam. Wala, wala. To je greška. Nego kažemo wal feth. Znači, kada jezik ode na nepce, wal, dok je jezik na nepcu, prelazimo na sljedeći harf fa. Znači, wal-feth. Također neki učači pogriješi ovdje pa odskoče na harfu ta. Wal-feth, feth. Znači, ne smijemo to odskočiti, nego harf ta lagano propustimo zrak da izađe, znači ovako. Wal-feth, wal-feth. I također, harf ha, kako ste čuli malo prije, ne smije da odskoči, nego samo h, wal feth, izađe lagano zrak. Wara ejten nase, wara e, znači hemze, kako sam napomenuo malo prije, wara e, wara ejten nase, harf nun sa tešdidom traje duže nego na ostalim harfovima, kako je to bilo govora i u prethodnim surama. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ. Harf dal sa sukunom obavezno odskače. يَدْخُلُونَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ. Znači fi dužina, di dužina. To su obične dužine, znači dugo i. فِي دِينِ اللَّهِ. Riječ Allah u ovom slučaju izgovorit ćemo tanko, zato što prije njega dolazi kesra. Malo prije smo imali riječ Allah, prije njega damma. Kada bi bila i fetha, izgovorili bismo riječ Allah krupno. Ali kada imamo riječ Allah, a prije njega kesra, bilo koji harf sa kesrom, izgovorit ćemo riječ Allah tanko. Znači, fi dinillahi, dinillahi. A nećemo reći ovako, fi dinillahi, znači nije krupno nego tanko. F vađa, znači F nećemo odskočiti na harf fa, ovdje sve nabrajam zato što sam ranije već slušao te greške. F, znači F vađa, F vađa. Fesebbih bihamdi rabbike. Fesebbih, harf ba sa tešdidom, znači fesebih. Također harf ha ne smije odskočiti da kažemo fesebih, nego kažemo samo ovako, fesebih. Bihamdi, harf mim sa sukunom ne smije odskočiti. Bihamdi rabbike, bihamdi rabbike. Vastagfir. Harf sin sa sukunom i harf gajn sa sukunom također ne smije odskočiti, kako sam to već ranije imao prilike slušati. Znači vese, vese tagafir. Znači to su sve greške. Ispravno je lagano propustiti zrak na harfu sin. Ves, ves tag. Također harf gajn sa sukunom, malo je teže za izgovoriti, ali treba vježbati. Znači ves tag, ves tagfir. Vestagfir. I na kraju,
Innehu, harf nun sa teštirom, traje duže, kako smo to kazali. Innehu kane tevaba, tevaba. Harf vav sa teštirom traje kratko. Ne trebamo dugo izgovoriti tevaba. To je greška. Samo lagano. Tevaba. To bi bilo ukratko. Sada ćemo samo bez zaustavljanja proučiti suru. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath. Wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا